Evo, prije svega dopustite mi da još jednom zahvalim biračima na podršci koju smo jučer dobili, da zahvalim našim kandidatkinjama, kandidatima, da zahvalim našim koalicijskim partnerima koji su nas podržavali i koji su s nama iznijeli ovu kampanju, a posebno naravno i našem timu koji je bio tu, kojeg vi vidite i čujete kad ih zovete, ali birači obično ne, a bez njih ovaj rezultat ne bi bio moguć. Ono što definitivno treba prije svega reći je da je izlaznost koju smo jučer imali bila jedna od najgorih u Europi. S obzirom da nisu još svi podaci potpuni i objavljeni, ne mogu još sa sigurnošću reći je li bila najgora, ali među najgorima jest. I to je nešto na čemu čitav hrvatski politički sustav mora poraditi, zbog čega naši građani ne pokazuju zainteresiranost za izbore. Bilo je i drugih država članica koje su nedavno imale izborne procese, pa je svejedno odaziv u tim zemljama bio veći. Mislim da je tu odgovornost na svim političkim akterima, ali najviše na vladajućima, jer ne treba zaboraviti kako je Plenković govorio protiv velike izlaznosti koja se dogodila na parlamentarnim izborima. Dapače, čak se i ljutio na građane jer su na njih izašli. I sada je dobio ono što je htio. Međutim, iskoristit ću ovu priliku i da čestitam svim članovima Europskog parlamenta i svim strankama koje su na ovim izborima izabrane i nadam se da će svi zajedno u Europskom parlamentu raditi ono što im je posao, a to je brinuti za interese građanki i građana Hrvatske koji su im dali povjerenje. Ali isto tako i brinuti o interesima Europske unije u koju su izabrani i koja se nakon ovih izbora i rezultata određenih desnih i ekstremnih stranaka u brojnim državama članicama Europske unije nalazi pred ogromnim izazovima. I što nam budućnost nosi, vrlo je neizvjesno. Ali ono čega svi trebamo biti svjesni i ovdje je da ako ćemo na razini Europske unije nastaviti sa onakvim birokratiziranim i uštogljenim načinom vođenja te institucije kao što je to bio slučaj i do sada, onda nas neće trebati čuditi ako za 5 godina na izborima za Europski parlament te stranke budu i većinske. To je ono što nam prijeti i zato sve nas ovi izbori moraju usmjeriti da više radimo na onome što se tiče građana Hrvatske i Europe. Što se tiče SDP-a i našeg rezultata, naravno, kad nisi prvi, ne možeš reći da si pobjedio. To bi bilo naivno. Ali isto tako ne možemo reći da smo nezadovoljni rezultatom, jer pa i u nekima od vaših medija u zadnjih par godina su nas kontinuirano pokapali, ali eto, nismo umrli. Tu smo, živi smo i sa svim izborima koji budu dolazili pred nama u sljedećih nekoliko godina, biti ćemo sve jači i jači. SDP je jak i tu smo da brinemo o interesima onih koji su nam dali povjerenje. I u Hrvatskom saboru, i u Europskom parlamentu, ali i u svim drugim tijelima gdje smo dobili povjerenje građana da ih zastupamo. Ovaj rezultat, bez obzira što je broj glasova takav kakav je kao posljedica male izlaznosti, obvezuje. I mi to povjerenje koje smo dobili od građana iznevjeriti nećemo. Naše članice i članovi u Europskom parlamentu nastaviti će raditi za hrvatske ljude. A sad da se malo pohvalimo, iako to našoj političkoj grupaciji ne služi na čast, jer bi bilo bolje da su rezultati iznad toga, SDP Hrvatske je unutar SND grupe po postotku osvojenih glasova, čini mi se, na 5. mjestu, a po broju mandata u apsolutnom iznosu, barem po onim rezultatima koje sam stigao vidjeti, još nisu svi službeni, ali dijelimo 6. mjesto. I to je jako važno kada imamo u vidu da po broju stanovnika
Hrvatska se definitivno ne nalazi na 6. mjestu u Europskoj uniji. I to je ono čime svaka SDP-ovka i SDP-ovac i naši partneri mogu biti ponosni. Malo nas je Don't ovaj put zeznuo za razliku od prije 5 godina, jer osvojiš 7,5% poena više, a broj mandata ti bude isti, ali to je naprosto tako. Izborni sustav imamo kakav imamo, sa cijelom Hrvatskom kao izbornom jedinicom gdje se bira 12 kandidatkinja i kandidata, jednostavno drugog načina preračunavanja, boljeg ili lošijeg, teško da može biti. Mi se nećemo uznositi kao neki, ali ponovit ću još jednom. Svima nama koji djelujemo u hrvatskom političkom prostoru, ova izlaznost mora biti zvono za uzbunu. Ali isto tako dopustit ću si jednu malu kritiku hrvatskih medija. Ako, kad govorimo o izborima za Europski parlament, kontinuirano u prvi plan stavljamo kolika je plaća zastupnika, na što nitko iz Hrvatske nema presudni učinak, onda je jasno da ono za što se ljudi doista u Europskom parlamentu bore i rade, ne može doći u prvi plan. Što se nas u SDP-u tiče, odluka tijela stranačkih je bila da izborni procesi, dok ne završe izbori za Europski parlament, neće početi. Izbori za Europski parlament su završili i mi sutra počinjemo sa radnjama koje su vezane uz naš izborni proces. Predsjedništvo će sutra definirati i predložiti glavnom odboru, možda ne na sutrašnjoj sjednici, možda ćemo još malo neka pravila i dokumente koje trebamo usvojiti i bistriti, ali definitivno ćemo sutra utvrditi timeline, odnosno raspored kako će se određene radnje u našem izbornom procesu definirati. Nemojte me pitati koji su rokovi, odgovor će vam glasiti, to će sutra utvrditi predsjedništvo i kad završi sjednica predsjedništva, onda ću vam na sva vaša pitanja koja se tiču našeg izbornog procesa odgovoriti. A s obzirom da su mediji jučer svim mojim kolegicama i kolegama koji su nastupali postavljali pitanja vezana uz mene, ja sam čovjek koji se drži riječi. Prije izbora za Hrvatski sabor rekao sam da je nama cilj formirati vladu. Ako vladu ne formiramo, ja više predsjednik SDP-a neću biti. I ono što sam rekao, to namjeravam i ispuniti i zato vam i sada kažem da se na izborima koji će se dogoditi unutar SDP-a neću kandidirati za predsjednika stranke. Smatram da je moja obveza ipak odraditi ono za što su me članice i članovi birali, a to je mandat do kraja i osigurati da se izbori unutar SDP-a provedu onako kao što su se u SDP-u i do sada provodili. Pošteno, transparentno i na ponos svih naših članica i članova. Ne smatram da imam pravo na luksuz otići u Gardaland i praviti se da me ne zanima ono što će se događati. Smatram svojom obvezom osigurati da kao i svi procesi koji su do sada bili u SDP-u i ovaj bude transparentno i pošteno proveden. Evo toliko od mene za uvod, a sada je red na vas.